Pozdrav odabrani, šta ima, s vama je Željko Slaven i dobrodošli u serijal Vježbanje sa početnicima. Danas je s nama Iva Hermanović. I danas ćemo učiti kako raditi čučeve. Te, ako već niste, možete se pretplatiti na ovaj kanal kako biste bili uzastopni s nama u vježbanju sa početnicima da naučite kako vježbati. Idemo sada raditi čučeve. Prije treninga je bitno zagrijati se, kako ne bi došlo do ozljede, a najbolji način da se zagrijemo za čučnjeve je otići na traku, kako bi ugrijali mišić i onda lagano istezanje. Čučnjevi su više zglobna vježba i postoji više varijacija kojih možemo napraviti, ali danas ćemo se koncentrirati na čučnjeve bez utega. Stavi noge u razini kukova, isprsti se i zategni lopatice. Nožni prsti neka gledaju prema vani. Sada kada si spremna, spuštaš kukove prema dole, tako da zamisliš kao da ideš sjesti na stolicu. Kada se vraćaš u početnu poziciju, bitno je da stisneš stražnicu. Prilikom izvođenja čučnjeva bitno je pripaziti da koljena ne upadaju u sredinu tijela i da koljena ne prelaze prste. Iva, kako ti je bilo raditi čučnjeve? Evo, dobro mi je bilo raditi, pazila sam na detalje, slušala sam Slavena i bilo je lako. Odlično. Nadam se da i tebi ovaj video pomogao da naučiš kako raditi čučnjeve, a zaprati me i da je jedan veliki palac ako ti se svidio video, te se vidimo u sljedećoj epizodi Vježbanje sa početnicima sljedeći tjedan. Ajde, Ja, mi smo preblizu. Nismo.